Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Na kanalu sam već ranije objavila 2 recepta za klasičnu i bijelu bajaderu, a ovaj je puta na redu fenomenalna kikiriki bajadera. Moram priznati da joj je okus zaista izvrstan, te smo se svi oduševili koliko je dobra i ukusna. Svakako preporučujem da je i vi probate. Prvo ću u blenderu grubo samljeti 330 g kikirikija, te ga staviti sa strane za kasnije. U veću posudu na štednjak usipamo 220 ml vode i dodajemo 270 g šećera. Smjesu prvo zagrijavamo da se šećer istopi, a zatim do vrenja. Kada smjesa provrije, kuhamo na laganoj vatri 5 minuta. Mičemo posudu sa strane, pa ću ubaciti 220 g maslaca narezanog na komadiće i miješati izvan vatre da se otopi. Zatim ćemo u smjesu ubaciti kikiriki koji sam ranije grubo samljela i 330 g nekog mljevenog keksa s maslacem, poput ptiber keksa. Sve treba dobro izmiješati da se sastojci prožmu. Trebamo i 90 g čokolade za kuhanje natrgane na komadiće, koju treba otopiti na pari. Kad se otopi, ostavite je da se malo prohladi. Smjesu za bajaderu treba podijeliti na 2 jednaka dijela. U polovicu dodajemo otopljenu čokoladu, pa ćemo sve dobro izmiješati. Prije nastavka videa pozivam vas da zapratite naš kanal jer ćete nam tako najbolje pomoći u snimanju novih recepata. Koristim protvan veličine 33 x 19 cm koji sam prekrila prozirnom folijom. Na dno ću staviti tamnu smjesu, pa je prvo prstima rasporediti do rubova, a nakon toga i čašom. Dodatno ćemo sve zagladiti s gladilicom. Nakon toga preko treba nanijeti svijetli sloj, oprezno ga rasporediti po tamnom sloju i sve zagladiti. Za završnu glazuru trebamo 170 g čokolade za kuhanje i 6 žlica ulja. Čokoladu ćemo zatim otopiti na pari i prohlađenu je izliti preko svjetlog sloja. Malo ću sve nagnuti, pa protresti da se izravna. Po želji, za ukrašavanje preko glazure možete posipati još malo narezanog kikirikija. Bajaderu treba dobro ohladiti prije rezanja i posluživanja, minimalno 4 sata, a najbolje preko noći. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!